Iako je službeni dio svjetskog kupa započeo već u listopadu, za hrvatske slalomaše i slalomašice sezona zapravo započinje u finskom Leviju, gdje smo već do sada imali dosta dobrih rezultata. Sjelem je bio dosta teška utrka i veleslalom mi nikako nije išao dobro u ovom pripremnom razdoblju. Slalom je disciplina u kojoj imam najmanje problema što se tiče koljena. Iako još nismo stigli na umjetni snijeg, za sada smo ispunili cijeli program onako kako smo željeli i slalom je bio na treninzima na solidnoj razini. Za brze discipline nismo mogli testirati ništa značajno, koncentrirali smo se više na to da se skije mažu i voze. Utrke u Beaver Creeku su još daleko, tako da ja se samo nadam da ću u nekakvoj dobroj formi i u dobrom zdravstvenom stanju doći do utrka na svjetskom prvenstvu. Uz novopečenog oca Ivicu Kostelića spremni su i mladi lavovi. Sezona, ja se nadam da će dobro proći. Imamo taj svjetski kup u Leviju, ali biti nakon toga meni počinje u prave utrke Europa Cup u Leviju. Imamo 4 utrke, 2 slaloma i 2 veleslaloma i dalje isto kad se vratimo nazad nas očekuje Europa Cup utrke. Da, imao sam, opet sam rame nažalost, strgo i nogu jedanput, ali sad je sve u redu i super se osjećam. Moja očekivanja su uvijek velika, ali nikad nisu nerealna. Ja se nadam ući u 30 što više puta u brzim disciplinama, a ako mi se pruži za to prilika onda i u slalomu. I nadam se ponavljanju eventualno postolja u kombinaciji i ako Bog dao u ovome Beaver Creeku na svjetskom prvenstvu. Ja mislim da jesam spremniji nego ikad. Postanem željen natjecati na nekih završi sezona, onda možda malo se odmorim, pa onda par treninga već tamo u ne znam, negdje 6. 7. mjestu postanem željen tih nekakvih natjecanja, tako da sad sam stvarno već jedva čekam da to sve počne. Za mene je prioritet Europski kup, sve dok ne napravim nekakav kvalitetan rezultat koji bi mi onda omogućio bolji startni broj u svjetskom kupu. Nekoliko dobrih plasmana, možda na postolje u Europa Cupu i to bi me zadovoljilo. Iako su cure i dečki marljivo trenirali čitavo ljeto, onaj brzinski dio ispita na snijegu dolazi uskoro. Što će štoperica pokazati i koliko su zapravo brzi, uvjerit ćemo se uskoro i sami.